Dobar dan, dragi učenici. Dobrodošli u video lekciju rješavanja eksponencijalnih jednadžbi. Ponovimo. Znači, eksponencijalna funkcija, to je funkcija oblika f od x je jednako b na x, gdje je taj b, znači baza eksponencijalne funkcije, pozitivan realan broj različit od 1. Podsjetimo se kako je izgledala funkcija 2 na x, znači eksponencijalna funkcija baze 2. Izračunali smo vrijednosti i nacrtali našu funkciju. Znamo i neka njena svojstva i sad ćemo ju pokušati iskoristiti kako bismo naučili kako se rješavaju eksponencijalne jednadžbe. Kako bismo izračunali x ako znamo da je 2 na x jednako 8? Pogledajmo tablicu. Znači, postoji li u tablici negdje vrijednost funkcije koja je jednaka 8? Pa vidimo da postoji. Znači, upravo u ovom zadnjem retku znamo da je 2 na treću jednako 8, što znači da je naš x jednak 3. Jednostavno. A kako bismo izračunali x ako znamo da je 2 na x jednako 1 polovini? Pa vidimo opet da možemo pronaći tu vrijednost u tablici. Znači, 2 na x jednako je 1 polovini, ako je x jednak minus 1. A što će se dogoditi kada nemamo ovu našu tablicu i kada nemamo našu funkciju? Znači, kako bismo izračunali x ako je 2 na x jednako 16? Znači, ono što možemo primijetiti da je taj 16 zapravo 4 na kvadrat, a 4 je 2 na kvadrat, dakle znamo da je 2 na x zapravo jednak 2 na 4. Što biste vi sad rekli koliki je x? Pa x je 4. Znači, što smo napravili? Izjednačili smo eksponente. Pokušajmo vrijediti to i za neki drugi slučaj. Dakle, 2 na x jednako je 1. Sad s desne strane nemamo dvojku. Možemo li jedinicu nekako prikazati kao potenciju baze 2? Pa naravno da možemo. Znamo da je 2 na nultu zapravo jednak 1. I koliki je onda x? Dakle, kolika je vrijednost tog našeg x-a? Vidimo, x je 0. I to je jednostavno. Idemo na nešto malo manje jednostavno. Znači, 2 na x je treći korijen iz 4. Kako ćemo to? Znači, znamo da 4 možemo prikazati kao 2 na kvadrat. A kako korijen možemo prikazati kao eksponent? Pa treći korijen prikazujemo kao eksponent 1 trećina. Što znači da je treći korijen iz 4 zapravo 2 na kvadrat pa na 1 trećinu, odnosno 2 na 2 trećine. I koliki je onda x? Pa x je, kao što vidimo, 2 trećine. Dakle, vidimo za ovu našu funkciju, f od x je jednako 2 na x, ako umjesto x uzmemo primjerice 4, znamo da je 2 na četvrtu jednako 16, što znači za x je jednako 4, 2 na x jednako je 2 na 4. Možemo li obrnuto? Možemo. Znači, znamo ako je 2 na x jednako 2 na četvrtu, da je x jednako 4. Ovo svojstvo se zove svojstvo injektivnosti i vidimo da vrijedi i u jednom smjeru i u drugom smjeru. Znači, eksponencijalna funkcija, ne samo funkcija baze 2, nego bilo koja eksponencijalna funkcija baze A, koja je pozitivan realan broj različit od 1, je injektivna i za svaku takvu funkciju vrijedi da je a na x1 jednako a na x2, ako i samo ako je taj x1 jednako x2. Znači, vrijednost eksponencijalne funkcije za dva različita x je jednaka jedino ako su ti x-evi jednaki. Znači, ovo je još jedno svojstvo eksponencijalne funkcije i vrijedi za svaku eksponencijalnu funkciju baze pozitivnog realnog broja različitog od 1. Podsjetimo se ponovo. Znači, ponovo naša funkcija, ponovo njen graf i naša tablica. No, ako tablice nemamo, kako bismo na grafu pronašli ono mjesto gdje je 2 na x jednako 8?
Pa ako kroz 8 provučemo pravac koji je paralelan sa osi x, njegova jednadžba glasi y je jednako 8, vidimo da taj pravac sječe graf eksponencijalne funkcije 2 na x u točki A s koordinatama 3 i 8. Znači 3 je x, a 8 je y, što znači da je naš x jednak 3. Ovo bi znači bilo grafičko rješavanje jedne jednostavne, odnosno osnovne eksponencijalne jednadžbe. E sad, ako imamo ovakav slučaj, prisjetite se da smo u jednom od prijašnjih videa crtali funkciju 2 na 2x plus 3, ali vidimo da ovo možemo riješiti i računski. Znači, umjesto 8 napišemo 2 na treću, tako da dobijemo istu bazu kao što je sa lijeve strane znaka jednakosti. I pošto su baze jednake, korištenjem svojstva injektivnosti zapravo izjednačavamo eksponente. I vidimo da je naš x jednak 0. Kako bi to izgledalo grafički? Pa isto kao i malo prije. Znači, ako pogledamo u tablicu, pogledamo gdje naša funkcija ima vrijednost 8 i vidimo da je to u ovom trećem retku i vidimo da je to za x koji je upravo jednak 0. Znači, istim principom, ako presječemo našu funkciju pravcem koji prolazi kroz pravac paralelan sa osi x kroz 8, vidimo da dobivamo presjek točku 0, 8, što znači da je x 0, a y jednak 8. I evo malo zadataka za vas. Ako gledate ovaj video, zaustavite ga, prepišite zadatke i pokušajte ih riješiti. Ako ne gledate ovaj video direktno, pokušajte slikati ili na neki način doći do ovih zadataka kako biste ih mogli riješiti. Znači, ovdje je 6 zadataka. 6 jednostavnih zadataka koje možete riješiti izjednačavanjem baza s lijeve i desne strane. Jedini zadatak koji je malo drugačiji, to je zadatak F, ali nadam se da ćete uspjeti riješiti taj zadatak. Znači, rješenje prve jednadžbe je 3 polovine. Druge, minus 2. Treće, 0. Četvrte, 8 trećina, pete 3 četvrtine i šeste nema rješenja. Zašto nema rješenja? Pa upravo zato što potencija pozitivne baze na bilo koji eksponent uvijek dobiva pozitivnu vrijednost. Znači, ova šesta jednadžba ne može imati rješenje. Znači, ovo su bile jednostavne, odnosno osnovne eksponencijalne jednadžbe. Idemo na nešto malo kompliciranije. Nemojte odmah odustati kad vidite ovako nešto. Ovo nije tako teška jednadžba, samo malo nezgodno izgleda. Ako malo bolje pogledate baze, 0,5, 4, 1 kroz korijen iz 2, zapravo vidite da sve ove baze možete prebaciti u jednu bazu. Razmislite koliko. Znači, znamo da je 0,5 zapravo jedna polovina, a jednu polovinu možemo zapisati kao potenciju baze 2 eksponenta minus 1. Znači, vrlo jednostavno možemo umjesto 0,5 zapisati 2 na minus 1 i u prvom dijelu naše jednadžbe zamijeniti 0,5 sa 2 na minus 1. Sad već vidimo da će baza u ovom zadatku biti 2. Znači, 4 znamo da je 2 na kvadrat. Ako umjesto četvorke pod korijenom ubacimo 2 na kvadrat, dobivamo ovakav izraz. E sad, što ćemo s ovih korijen iz 2? Pa ni to ne bi smio biti problem. Znači, korijen iz 2 je 2 na jednu polovinu. Ali taj korijen iz 2 se nalazi u nazivniku, što znači da ćemo ga prebaciti u brojnik koristeći eksponent minus 1, što znači da je 1 kroz korijen iz 2 zapravo 2 na minus jednu polovinu. Ubacimo i to u našu jednadžbu. I sad već ova jednadžba malo bolje i malo jednostavnije izgleda. Pokušajmo ju riješiti do kraja. Znači, kada potenciramo potenciju,
baza ostaje ista, eksponenti se množe. Znači minus 1 puta 1 je minus 1, minus 1 puta minus 2x je 2x. Isto vrijedi i za potenciranje potencije pod korijenom, tako da smo dobili 2 na 2 manje 2x i naravno isto vrijedi i za potenciju sa desne strane znaka jednakosti, dobili smo 2 na minus x kroz 4. I sad nam je sve zapravo sređeno osim ovog korijena, no vidimo da ni to neće biti veliki problem. Znači, umjesto korijena pišemo eksponent 1 polovina i opet koristimo svojstvo potenciranja potencija gdje se eksponenti međusobno množe. Znači, kada 2 pomnožimo s 1 polovinom dobit ćemo 1 i kada minus 2x pomnožimo s 1 polovinom dobit ćemo minus x. Kada množimo potencije jednakih baza, eksponenti se zbrajaju. Znači, s lijeve strane ostaće nam 2 na, znači minus 1 plus 2x plus 1 minus x. I dobili smo, znači, situaciju u kojoj koristeći svojstvo injektivnosti možemo maknuti baze i izjednačiti eksponente. I dobivamo jednu jednostavnu linearnu jednadžbu koju nakon što riješimo dobivamo da je x jednako 0. No jesmo li sigurni da smo točno riješili zadatak? Ne znam, ali možemo provjeriti. Znači umjesto x u početnoj jednadžbi uvrstimo 0. I tako nešto izračunamo. Znači znamo da je 1 minus 0 1, prema tome dobivamo izraz 0,5 na prvu puta korijen iz 4 na prvu jednako je 1 kroz korijen iz 2 na 0. Znači 0,5 na prvu je 0,5, korijen iz 4 na prvu je korijen iz 4, a to znamo da je 2, a bilo koja baza na eksponent 0 uvijek nam daje 1. 0,5 puta 2 znamo da je 1, 1 je jednako 1, znači rješenje naše jednadžbe zadovoljava ovu jednadžbu i točno smo riješili zadatak, rješenje je zaista jednako 0. Nadam se da ste razumjeli što sam govorila i da ćete uspjeti riješiti sljedeće jednadžbe. Znači imate 5 osnovnih, odnosno jednostavnih jednadžbi i 3 ove malo kompliciranije jednadžbe, ali vidjeli ste da to nije nekakav baš jako veliki problem. Povedite računa u zadatku 2c na ovu točkicu iznad šestice kod 0,6. Sjetite se što to znači kako biste mogli ispravno riješiti ovaj zadatak. Doviđenja, rješenja možete provjeriti. Doviđenja i vidimo se kod nekog drugog video zapisa u nekoj drugoj lekciji.